Za kraj naše emisije 5 minuta smo posvetili obljetnici postojanja Mladeži Hrvatske demokratske zajednice iz općine Kula Norinska. Proteklo je godina dana od osnutka Mladeži Hrvatske demokratske zajednice u općini Kula Norinska. Što se, gospodo, uradilo u protekloj godini i što je cilj te organizacije? U protekloj godini uradili smo za našu mladež općine Kule Norinske mnogo toga. Kao na primjer, zaposlili smo 2 osobe iz naše općine Kule Norinske, zahvalili smo lanjske godine na Dan državnosti našim poginulim braniteljima što su nam omogućili da možemo u miru dočekati 6. obljetnicu nezavisne države Hrvatske. Organizirali smo radne akcije, organizirali smo humanitarne koncerte, organizirali smo putovanja. Naša mladež je u našoj županiji jedna od vodećih organizacija po svom članstvu. Imamo prijateljstva po cijeloj državi. U Sisku, u Splitu, u Sinju, u Karlovcu i svim ostalim gradovima. Cilj ove organizacije je zbrinjavanje mladih ljudi, prije svega u našoj općini Kuli Norinskoj, pa dalje u cijeloj dolini Neretve. Možda se reći da je zapravo ta organizacija okuplja sve ono što u općini Kula Norinska ima, jer nema nekih većih sadržaja, pa je zapravo to dobro došla stvar, inicijativa da se baš u toj organizaciji nađe kroz ove sadržaje koje ste naveli. Može, dakako. Organiziramo i okupljamo KUD Župa Bagalović, organiziramo mlade ljude da igraju utakmice, nogometne, rukometne i ostale. Da. Koliko broji članova sama organizacija? Pa sama organizacija u proteklih godinu dana sakupila je više od 60 članova, što je iza Metkovića i Dubrovnika najveći broj u cijeloj Dubrovačkoj županiji. U toj županiji naš županijski odbor sadrži više naših članova. Imamo recimo tajnika, rizničara, povjerenika za sve športske aktivnosti, a u samom odboru imamo više naših članova, dok ostali županijski odbori sadrže najviše 2 člana. Recite mi, što planirate u ovoj godini? Dakle, godina dana je prošla, sad se ipak stabiliziralo to, znate što se može uraditi i kako raditi. Što planirate u budućnosti? U ovoj godini nastavljamo zbrinjavanje mladih osoba. To znači zapošljavanje što više njih, ako je to moguće. Što više radnih akcija na bazi čišćenja sela u našoj općini, jer znamo svi koliko je pitanje komunalne infrastrukture potrebno za našu općinu. I odavanje počasti braniteljima koji su zaslužni za to da mi sad u miru živimo i organiziramo što više humanitarnih bilo kojih koncerata, radnih akcija, nogometnih, rukometnih i ostalih utakmica. Tako da mladi ljudi mogu naći svoje zanimanje u športu, u kulturi, a ne u drogi i u kafiću. Kakva je organizacija, kontakti sa samim općinskim vlastima? Pa dosta su nam izišli u susret i mnogi su nam sponzorirali nas u dosta naših akcija. Pomagali su nam i financijski i u savjetima, jer ipak su oni stariji, a mi se tek pomalo organiziramo. Dosta smo uspjeli, ali ipak potrebna je pomoć jer oni znaju kako u nekim situacijama reagirati. Sa ostalim gradovima isto tako sklopili smo velika prijateljstva i posjećivali su oni nas i imamo u planu ove godine iduće posjećivati mi njih. Imamo u planu čak ovog ljeta posjetiti Australiju kod naših iseljenika, jer pozvani smo kod njih tamo, nadamo se da ćemo biti u mogućnosti uzvratiti taj susret. Da. Imate li što poručiti mladima uoči ovih nadolazećih izbora, jer ipak vi ste mladež HDZ-a, dakle mlađe snage ove osnovne organizacije koja je zapravo najveća masovnija u državi Hrvatskoj? Poručimo svim mladima u našoj općini i u cijeloj Neretvanskoj dolini da glas za HDZ je glas i za mladež HDZ-a. A to znači da će nam biti otvoren put ka još to većim rješavanjima problema mladih, a to je nezaposlenost, zbrinjavanje, upisivanje na fakultete i u druge organizacije gdje to mladi žele. A do sada je pitanje nezaposlenosti najveći u našoj općini po mladima, a ako mi budemo u mogućnosti i ako nam otvorite put vašim glasom, mi ćemo još više se zalagati za mlade ljude. Što se tiče ovih izbora u općini Kula Norinska, ko će tu pobijediti? Pa nadamo se, nas. Evo, poštovani gledatelji, čuli ste dakle glas Hrvatske mladeži
Hrvatske demokratske zajednice, ispričam se, iz općine Kula Norinska. Posebno sudeći, to će biti jedina promidžba na Neretvanskoj televiziji, dakle su eto, na jedan najbolji po meni način, i to mi se zapravo najviše svidjelo kod ovih kampanja, odredili mlade da oni svojim glasom i svojim radom koji su pokazali godinu dana pokažu što i kako su radili i kako zapravo ta mladež treba raditi i inače.